Dobar dan svima. Tema današnjeg predavanja je potpomognuta komunikacija, super moć, super pomoć. U današnjem predavanju govorit ćemo o potpomognutoj komunikaciji općenito, o kratkoj povijesti potpomognute komunikacije, o podjeli te o vizualnoj podršci. Svjedoci smo vremena u kojem sve veći broj djece rane dobi ima neka vrsta odstupanja na razini komunikacijskog i jezično-govornog razvoja. Komunikacija je jedno od temeljnih ljudskih prava, a definira se kao primanje i slanje poruka preko nekog komunikacijskog kanala. Ostvarivanje komunikacije kod osoba urednog razvoja čini se vrlo jednostavnom i prirodnom vještinom, međutim, nije baš tako lako. Postoje osobe koje imaju značajnih teškoća pri prirodnom započinjanju i održavanju komunikacije. Dakle, osobe koje ne mogu ostvariti svoje komunikacijske potrebe pomoću govora su osobe koje imaju složene komunikacijske potrebe. A upravo je potpomognuta komunikacija način da ostvare komunikaciju i funkcioniraju u svakodnevnom životu. Tako da je osnovni cilj potpomognute komunikacije omogućiti svim ljudima ostvarivanje funkcionalne komunikacije. Potpomognuta komunikacija najšire se opisuje kao skup postupaka i načina pomoću kojih se komunikacijske vještine pojedinaca unapređuju za funkcionalnu i učinkovitu komunikaciju. Ona podrazumijeva različite načine komuniciranja koji mogu nadoknaditi ili u potpunosti nadomjestiti komunikaciju govorom. Namijenjena je osobama sa složenim komunikacijskim i jezično-govornim teškoćama, a može uključivati skup simbola, komunikacijske knjige, uređaje s glasovnim izlazom ili sintezom govora, manualne znakove, geste, tekst, vokalizaciju i sl. Važno je naglasiti kako u kontekstu potpomognute komunikacije ne postoje univerzalni oblici koji će biti primjenjivi svim kandidatima, već ona zahtjeva pažljivu personalizaciju s obzirom na različite sklonosti i interese, to jest potrebe i sposobnosti osobe za koju se potpomognuta komunikacija priprema. Kratka povijest potpomognute komunikacije. Dakle, ovako, prva pojava potpomognute komunikacije spominje se oko 50. godina prošlog stoljeća i spominje se u kontekstu nadomjesne komunikacije osoba koje imaju značajne teškoće zbog kojih nisu razvile govor. Tih godina kreće i osvještavanje opće javnosti o intelektualnim teškoćama, a kriteriji za potencijalne korisnike potpomognute komunikacije odnosili su se na postojanje određene razine kognitivnih sposobnosti kao preduvjeta za implementaciju intervencija. Tijekom 80. i 90. godina dolazi do ekspanzije, odnosno procvata i tehnologije i potpomognute komunikacije, tako da procvat potpomognute komunikacije ide u skladu sa napretkom na području tehnologije i tada se osobama s teškoćama omogućuje pristup tehnologiji u okviru potpomognute komunikacije, to jest omogućen im je pristup različitim uređajima. I treće razdoblje je suvremeno razdoblje koje traje od 1991. godine do danas i ono omogućuje individualne procjene. Za potpomognutom komunikacijom naglasak se stavlja na uključivanje pojedinaca u društvo, a samim time dolazi do proširenja opsega komunikacijskih potreba koje trebaju biti poticane u tu svrhu, dakle socijalizacija, zadovoljavanje društvenih potreba, osobnih interesa i sl. Dakle, od tada do danas došlo je do drastičnih promjena na svim razinama potpomognute komunikacije, posebice na razini populacije kojima je dostupna i koja ju koristi. Zahvaljujući brojnim istraživanjima o učinkovitosti ovih intervencija, područje potpomognute komunikacije danas doživljava svoj vrhunac s obzirom na svoju znanstvenu utemeljenost, čime se naglašava njena primarna uloga u ranoj intervenciji. Tradicionalna podjela potpomognute komunikacije jest na simbole bez pomagala i na simbole sa pomagalima.
Simboli bez pomagala su tehnike potpomognute komunikacije za čije korištenje nije potreban nikakav dodatan vanjski uređaj, već za istu korisnik koristi samo svoje tijelo kao način komunikacije. Komunikacijska sredstva koja pripadaju ovoj kategoriji su geste, manualni znakovi, znakovni jezik, facijalna ekspresija te predsimboličke vokalizacije. Dakle, za potpomognutu komunikaciju za koju nisu potrebna pomagala, ona uključuje neverbalne načine komunikacije koje kod djece sa složenim komunikacijskim potrebama imaju komunikacijsku funkciju. Sada ću ponešto reći o svakoj od njih. Geste, dakle, obuhvaćaju široku lepezu ekspresivnih radnji koje korisnik čini tijelom, a to su facijalna ekspresija, kontakt očima i držanja tijela. A najveće ograničenje ovog komunikacijskog sredstva je što ono prenosi poruke koje su ovdje i sada, zbog čega osobe sa složenim komunikacijskim potrebama gestama ne mogu prenijeti ideje ili se referirati na osobe, predmete i događaje koje trenutno nisu ovdje. Znakovni jezik kao oblik potpomognute komunikacije najčešće koriste osobe sa oštećenjem sluha. Rijetko ga koriste osobe sa složenim komunikacijskim potrebama, zato što je primjena znakovnog jezika u prvom redu ograničena na osobe koje ju koriste ili razumiju. A drugi razlog je taj što osobe sa složenim komunikacijskim potrebama najčešće imaju motoričke, senzoričke te kognitivne deficite, što značajno utječe na oblikovanje znakova. Manualni znakovi najčešće se koriste u kombinaciji s drugim oblicima potpomognute komunikacije kao učinkovito sredstvo u poticanju vokabulara i zahtijevaju urednu finu motoriku, zato nisu prikladni za svu djecu. Ove opisane tehnike zahtijevaju određenu razinu motoričkih vještina te su prikladne za djecu s urednom finom motorikom, upravo radi manipulacije simbola rukama. Ali prednosti simbola bez pomagala su prenosivost, brzina prijenosa poruka te neograničenost poruke koje mogu prenijeti. S druge strane, tehnike koje zahtijevaju prisutnost vanjskog fizičkog uređaja koje se koriste u komunikacijske svrhe su potpomognuta komunikacija koja se još naziva simboli s pomagalima, a ona se dijeli na niskotehnološka pomagala i visokotehnološka pomagala. Niskotehnološka pomagala zahtijevaju vrlo malo ili nimalo tehnologije, ali je potrebno neko vanjsko pomoćno sredstvo neke vrste. Pod niskotehnološkim sredstvima podrazumijevamo komunikacijske ploče, komunikacijske knjige ili komunikacijske programe poput PEX-a. O tome će nešto više kasnije kolegica u nastavku predavanja, a visokotehnološka pomagala su sustavi kojima se upravlja pogledom, uređaj s glasovnim izlazom, prijenosna ili osobna računala, tableti, pametni telefoni te ostali oblici informacijsko-komunikacijske tehnologije. Zahvaljujući rastućem broju dokaza o učinkovitosti ovih intervencija, došlo je do odbacivanja preduvjeta u vidu kognicije te kronološki dobi osoba koje koriste potpomognutu komunikaciju, jer je pokazan klinički značajan napredak implementacije svih ovih intervencija od novorođenčadi do starije životne dobi, a posljedično tome intervencije u okviru potpomognute komunikacije postaju široko dostupne i pristupačne svim osobama koje se tijekom života susretnu s komunikacijskim teškoćama ili nemogućnošću komunikacije na uobičajen način. Stoga korisnike potpomognute komunikacije dijelimo u dvije kategorije. To su prvo djeca s razvojnim teškoćama, primjerice sa poremećajem iz spektra autizma, cerebralnom paralizom, intelektualnim teškoćama ili nekim višestrukim teškoćama ili genetskim sindromima, a u drugu kategoriju spadaju osobe sa stečenim poremećajima uslijed traumatskog oštećenja mozga, moždanog udara te degenerativnih bolesti. Sada će prezentaciju nastaviti kolegica koja će vam nešto više reći o vizualnoj podršci. Dobar dan svima.
kolegica je prethodno između ostalog u svom predavanju navela vrste potpomognute komunikacije. Ja ću se više orijentirati na potpomognutu komunikaciju s pomoću vizualne podrške. Pa zašto baš vizualna podrška? Prije svega vizualni simboli su sve prisutni u našoj okolini, sastavni su dio naše svakodnevnice i olakšavaju nam funkcioniranje. Počevši od prometnih znakova i prometne signalizacije, različitih smjerokaza, uputa i zabrana, na primjer znakovi za zabranjeno pušenje u određenim prostorima, znakovi za obavezno nošenje maske sada u doba pandemije, te recimo različite sheme kao uputstvo za slaganje namještaja i slično. Najprikladniji su najlakši za korištenje, naročito za osobe sa teškoćama motoričkog planiranja, jer motorička izvedba uzimanja neke sličice i davanje komunikacijskom partneru ili pritiska određenog simbola na ekranu komunikatora je motorički jednostavnije nego motorička izvedba kod produkcije govora. Djeca i osobe sa poremećajima spektra autizma lakše obrađuju vizualne kodove jer imaju dobro razvijenu vizualnu percepciju i u tom slučaju vizualna podrška osigurava sredstvo za jezično razumijevanje koje počiva više na prepoznavanju nego na pamćenju. A kroz primjenu potpomognute komunikacije može se kontrolirati razina složenosti simbola, što olakšava obrađivanje složenijih signala osobama s poremećajima spektra autizma ili drugim teškoćama. Znači da su bez obzira koja se metoda koristi, prilagođeno individualnom korisniku, odnosno njegovim trenutnim sposobnostima, vještinama, interesima i slično. Strukturiranost, statičnost i predvidljivost potpomognute komunikacije uz upotrebu grafičkih simbola ublažuje frustracije pri promjenama karakterističnima za djecu osoba sa poremećajima spektra autizma. Znači, u tom slučaju vizualni simboli su premosnica do komunikacijskog partnera. Oni ne izazivaju anksioznost ili stres, budući da postoji element predvidljivosti. Nema straha od nepoznatog, od onog što očekuje. To je korisno i za djecu s drugim teškoćama ili djecu bez teškoće pri nekakvim tranzicijskim periodima, olakšava prijelaz. Materijalna priroda vizualnih simbola olakšava komunikaciju djeci i osobama s poremećajima spektra autizma koji se teško snalaze u izravnom socijalnom kontaktu. Ono što je bitno, vizualna podrška ona omogućava djeci da im lakše prenesemo nekakve apstraktne sadržaje, učinimo ih konkretnijima. Sad, neki od modaliteta vizualne podrške, znači to nisu svi, ima puno različitih metoda i načina. PEX, POD i TEACH će biti malo detaljnije u ovom predavanju razrađeni. Prvo, onda sustav tokena su vezani za motivaciju, podizanje motivaciju i održavanje pažnje i motivacije kod korisnika, a socijalne priče i kognitivne slike neće ovdje biti detaljno objašnjene, no spomenute su zato jer po meni su dosta bitne, jer pomoću recimo socijalnih priča i kognitivnih slika modeliramo poželjna ponašanja i time smanjujemo nepoželjna ponašanja kod korisnika. Socijalne priče recimo opisuju određenu situaciju koja podrazumijeva određene uloge i primjerene reakcije, te na taj način ne mijenjaju direktno djetetovo ponašanje, već mu omogućavaju da shvati što se događa u okolini nakon što uslijedi neko ponašanje i time ga poučavaju socijalnim vještinama. Uvijek su pisane u prvom licu, usmjeravaju dijete prema poželjnom ponašanju i uvijek završavaju sa formulacijom truditi ću se da, pokušati ću da, čime se dijete štiti od neuspjeha. One se čitaju prije
neke situacije u koje se može pojaviti, očekujemo da se može pojaviti određeno nepoželjno ponašanje ili na početku svakog dana dok dijete ne usvoji. Kognitivne slike su strategije za poučavanje socijalnim vještinama, davanje potrebnih informacija djetetu u vizualnom obliku, znači kroz niz vizualnih simbola popraćenih tekstom i za razliku od socijalnih priča koriste se odmah nakon što uslijedi nepoželjno ponašanje. PEX. PEX je sustav komunikacije putem razmjene slika. Razvili su ga Lori Frost i Andy Bondi, koji su uočili da tradicionalni logopedski pristupi ne daju željene rezultate kod djece sa poremećajima autističnog spektra. Tako da je on inicijalno razvijen za djecu s poremećajima autističnog spektra, no kasnije upotreba proširena na širok spektar teškoća i na sve dobne skupine. I pokazuje se recimo izuzetno dobar kod osoba s traumama, oštećenjima mozga, kod neuroloških bolesnika i sl. Cilj PEX-a je postizanje funkcionalne komunikacije s okolinom i iniciranje komunikacije te poboljšanje socijalnog funkcioniranja. To znači da se koristi i kod neverbalne djece ili korisnika i one koja govore samo na poticaj, koja su eholalična, koja ne iniciraju komunikaciju i izbjegavaju interakcije. Priprema za PEX. Prije nego što se krene primjenjivati PEX, vrlo je bitna organizacija okoline, kreiranje prilika za komunikaciju i očekivanje komunikacije, te prije toga svega dobro poznavanje djetetovih trenutnih vještina da bi ga mogli pripremiti za poučavanje sljedećih. Kako ćemo tu informaciju ćemo dobiti ispunjavanjem check liste kritičnih komunikacijskih vještina, a onda na temelju koje te procjene određujemo koju vještinu želimo da dijete nauči. Na primjer, ako za doručkom izostavimo omiljenu djetetovu hranu, učimo ga da razmijeni sličicu za nju. Što se tiče organizacije okoline, vrlo često se događa da su djetetu dostupne recimo sve igračke, poslastice, hrana, tako da dijete zapravo nema prevelike potrebe da bi iskomuniciralo. Zato, budući da dijete kroz svoj svaki dan, kroz sve one dnevne rutine i aktivnosti koje ima, one pružaju bezbroj prilika za komunikaciju. Znači, djetetu recimo ćemo maknuti igračke omiljene da mu ne budu na dohvat ruke, ali da ih vidi. Tako da bi došao do njih mora na neki način iskomunicirati da ih želi. Možemo mu izostaviti omiljeni dio nekog obroka pa nas mora tražiti. Možemo djetetu recimo ako voli nekakvu igračku na navijanje, naviti igračku, čekati da odvrti ili odsvira ili šta već radi, zatim staviti pred njega da vidimo što će napraviti. Možemo recimo jesti neku njegovu omiljenu poslasticu bez da ga ponudimo. To su načini na koje možemo kreirati prilike za komunikaciju i truditi se ne sve baš odrađivati za dijete, odnosno izostaviti mu sok uz obrok kako ga očekuje, ne mu pripremiti svu odjeću i obuću koju treba za izlazak van, nego tražiti da nešto od toga traži i slično. Sad, određivanje poželjnih objekata i distraktora. Znači, za svako dijete individualno postoji određeni način kako odrediti djetetu poželjne objekte i distraktori, to su nepoželjni objekti, znači to je objekti koje dijete ne preferira. Nakon što se odradi hijerarhija poželjnih objekata, treba pristupiti izradi sličica i knjige. Sličice, veličina sličica, ono što je bitno da u svakoj fazi sličice budu jednake veličine, a sama veličina je određena, ali u literaturi postoje smjernice koje ukazuju kakva treba biti veličina sličica. Knjige trebaju biti
odgovarajućoj veličini. Znači malom djetetu koji tek kreće s primjenom PEX-a nećemo dati najveću PEX knjigu, veliki registrator da vuče sa sobom i koji onda često na kraju roditelji nose za njim. PEX ima 6 faza. Nije određeno nekakvim vremenom niti kada treba krenuti sa kojom fazom, niti koliko pojedina faza PEX-a treba trajati. To ovisi isključivo o djetetovim sposobnostima, vještinama, interesima, kognitivnoj razini na kojoj je. I za svaku fazu postoje određene smjernice kada je vrijeme za prelazak na iduću fazu. Ono što isto treba reći, ne prođu sva djeca, sve osobe 6. faze. Neki ostanu na nekim nižim razinama, neki završe svih 6. Prva faza odnosi se na fizičku razmjenu. Tu moraju biti 3 osobe, znači dijete, komunikacijski partner i osoba koja predstavlja fizičku podršku. Jedan jedini cilj je zamjena sličice za željeni objekt. U ovoj fazi nije bitno da dijete diskriminira što je na sličici, bitno je samo da komunikacijskom partneru da sličicu u zamjenu za željeni objekt. Komunikacijski partner neverbalno potiče mami dijete željenim objektom, te mu odmah po primitku sličice daje željeni objekt i imenuje ga. Fizička podrška čeka inicijativu djeteta, odmah kreće sa pružanjem fizičke podrške, znači sa svojom rukom uzima djetetovu ruku, uzimaju sličicu i ispuštaju u ruku komunikacijskog partnera. Eventualno može spriječiti djetetovo ometajuće ponašanje, na primjer ako dijete u tom procesu ispusti sličicu ili želi otići od stola ili nešto slično. Postepeno se smanjuje podrška komunikacijskih partnera i fizičke podrške kako dijete savladava i postaje uspješnije. I radi se sa jednom sličicom u određenom vremenu. Druga faza naziva se daljnost i ustrajnost i ona potiče samostalnost djeteta. U toj fazi se uvodi PEX knjiga, a cilj je ustrajanje unatoč preprekama te nastavak učenja kako komunicirati. Zapravo se radi isto što i u prvoj fazi, ali dodaje se taj element udaljenosti. Znači, ako u početku dijete i komunikacijski partner sjede za stolom, sličica je nalijepljena na prvoj stranici, glavnoj stranici PEX knjige, te uzima se sličice, postepeno se ta knjiga udaljava od djeteta na način da dijete dođe do toga da mora ustati od stola, otići negdje dalje do knjige po sličicu i zatim donesti komunikacijskom partneru, te se postepeno udaljava i komunikacijski partner. Znači da dijete mora otići do knjige, uzeti sličicu i onda otići u prostoriju do komunikacijskog partnera gdje se on nalazi. Treća faza, koja je nego je najzahtjevnija u PEX metodi, je diskriminacija. Ovdje je cilj izabrati pravu sličicu između više ponuđenih. Znači, ovdje sad tek dijete mora diskriminirati, znači odgovarajuću sličicu koja predstavlja baš onaj objekt koji on želi. Ima 2 podfaze. U jednoj fazi se djetetu ponudi recimo jedan poželjni i jedan nepoželjni objekt, pa mora dijete izabrati sličicu poželjnog objekta, a treća B faza malo naprednija gdje se djetetu ponude samo poželjni objekti, pa bi on trebao dati baš onaj koji želi u tom trenutku. Ovdje više nije potrebna fizička podrška, ali postoji metoda korekcije eventualne greške u 4 koraka. I ovdje se uči i traženje odgovarajuće sličice po knjizi. U četvrta faza se odnosi na strukturu rečenice. Cilj je slaganje rečenica koristeći rečenične startere. Slajd. Na primjer, ja želim.
Koristi se rečenična traka na ovom crtežu, to je ovo žuto dolje koje ima svaka PEX knjiga. Znači, na toj traci je postavljena rečenični starter. To je znači početak rečenice, na primjer u ovom slučaju ja želim, a dijete mora proširiti tu rečenicu sa željenim objektom odgovarajućim. Kasnije, kako dijete uspješnije savladava, rečenica se proširuje sa pridjevima, glagolima i prijedlozima. U 5. fazi se odgovara na pitanja. Dijete se uči odgovarati na pitanje, a ne samo izražavati želje, jer od ove faze se djetetu ne postavlja pitanje što želi. Znači, u ovoj fazi dijete mora cijelu tu rečenicu složiti sam, nema unaprijed stavljeni starter. 6. faza, komentiranje. Dugoročni cilj je da dijete spontano komentira svijet oko sebe. Uvode se novi starteri, kreće se od jednostavnijih pitanja, na primjer što vidiš, a zatim se komentiraju i novosti, promjene, neobični događaji, te se kombinira sa 5. fazom. Sljedeća metoda je pod. Kod nas još uvijek rijeđe korišten nego PEX, no postepeno sve više se koristi u kliničkoj praksi zbog uočene dobrobiti. POD je skraćenica od engleskog Pragmatic Organization Dynamic Display. Sam taj naziv zapravo objašnjava što POD metoda je. Pragmatičan se odnosi na način na koji upotrebljavamo jezik u socijalnom smislu, u socijalne svrhe. Organizacija, on ima riječi i simbole, znači u toj podkomunikacijskoj knjizi su organizirani na sistematski način, ima poseban sustav kako se koriste, a dinamični prikaz se odnosi na dinamično kretanje između stranica knjige s velikim brojem riječi i širokim rasponom mogućih iskaza. Inicijalno je razvijen za djecu s motoričkim teškoćama, no danas je osmislila ga Gail Porter, koja je podterapeut i logoped u jednom centru za cerebralnu paralizu u Australiji, te je on inicijalno razvijen za djecu s motoričkim teškoćama, no danas je široko rasprostranjen na upotreba za djecu i odrasle sa složenim komunikacijskim potrebama. Izazov, znači dijete koje koristi govor će samostalno izabrati riječi koje želi koristiti iz mora riječi koje čuje ili vide da se koristi svaki dan. A dijete koje koristi potpomognutu komunikaciju će samostalno izabrati one riječi koje želi koristiti iz rječnika, ali koji su drugi ljudi izabrali da će napraviti za njega, i pomoćne simbole koji su mu drugi učinili dostupnima. I ono što je zapravo najveći izazov je to da tom djetetu koji koristi potpomognutu komunikaciju ne ograničimo te rječnik, odnosno da mu omogućimo širi izbor, što širi izbor riječi koje ima na raspolaganju. Pod komunikacijske knjige mogu biti različitih veličina, odnosno sa različitim brojem simbola na stranici. To se određuje procjenom djeteta na početku. Postoje i gotove pod knjige koje su nastale u suradnji sa samim komunikacijama, osobama koje koriste pod knjige. One se mogu koristiti u početku, te se isto na temelju njih može procijeniti koliko djetetu odgovaraju i da li ih treba smanjiti, recimo simbole, ili povećati, promijeniti, i tako se s vremenom nadograđuju. Može se koristiti na niskotehnološkim pomagalima i na visokotehnološkim. Djeca najučinkovitije uče augmentativnu komunikaciju putem istih metoda kroz koje uče i verbalnu komunikaciju, znači uz modeliranje u prirodnom i funkcionalnom kontekstu, što znači da je ovdje najbitnije zapravo komunikacijski partner koji djetetu u tim knjigama modelira ono što dijete govori, ali i ono što govori i on.
Znači kada se ta osoba obraća djetetu, isto pokazuje u knjizi ono što želi reći. Ona ima posebne sustave za navigaciju među stranicama koje omogućavaju korisniku i njegovom komunikacijskom partneru lako i brzo pronalaženje odgovarajućeg simbola. Prve stranice knjige sadrže opće riječi i fraze za oblikovanje poruka u različitim aktivnostima, na primjer još, gotovo, pomoć, čekaj, ne znam i slično. Nakon toga slijedi glavni navigacijski izbornik koji sadrži pragmatička ishodišta preko kojeg se pristupa ostatku rječnika, na primjer sviđa mi se, ne sviđa mi se, nešto nije u redu, imam nešto za reći, postavljam pitanje i slično. I ta pragmatička ishodišta su zapravo jedna od glavnih obilježja podkomunikacijskih knjiga, po tome se razlikuju od ostalih metoda. U podknjizi simboli su organizirani prema drugim načelima, poput grupiranja u kategorije prema vrsti riječi, na primjer imenice, glagoli, zatim prema semantičkoj pripadnosti, na primjer hrana, piće, mjesta ili recimo specifičnim aktivnostima, na primjer puhanje mjehurića. Na ovom primjeru, na ovim slikama ćemo sada dati, znači kako će dijete pokazati da želi recimo puhati mjehuriće. Na prvoj slici se pokaže sličica, ova prva u lijevom uglu ja, pa zatim odmah sličica u istom redu zadnja imam nešto za reći. Na toj sličici ako se vidi broj 2 u gornjem desnom uglu koji upućuje da treba preći na stranicu 2. Na stranici 2 dijete pokazuje želim, koji ima broj 11, što upućuje da idemo na stranicu broj 11. Na stranici broj 11 pokazuje igračke 11c, koja nas baca na stranicu 11c, gdje su između ostalog recimo balončići. Sad ovo 40, to je stranica na kojoj su prikazane sve moguće radnje i ostalo što se može raditi s balončićima. Tić. Razvijen 70. godina prošlog stoljeća i široko rasprostranjen po svijetu kao primjer dobre prakse. Često se poistovjećuje s vizualnim rasporedima, no on je puno više od toga. Vizualni rasporedi su njegov sastavni i bitan dio, ali nisu jedini element. To je cjeloviti, visoko strukturirani pristup koji obuhvaća procjenu djeteta, njegovih potreba i interesa, kreiranje programa individualnog za određeno dijete, te njegovu konstantnu evaluaciju, znači orijentiranje na pojedinu osobu. Utemeljene na principima primijenjene analize ponašanja i rutinama koje su djetetu nužne i njima osiguravamo dovoljnu razinu podrške, sprečavamo dijete da pogriješi i sprečavamo prazan hod. Znači u tiču nema praznog hoda. Omogućava situacijsko učenje, učenje u prirodnim uvjetima, čime se potiče generalizacija, dokazano povećava motivaciju i smanjuje nepoželjna ponašanja. Tič podrazumijeva pod broj 1 organizaciju prostora. Znači, ako se koristi tič metoda, učionice, prostorije u kojima se radi, namještaj, sve je podijeljeno prema određenim zonama. Zona učenja, zona zajedničkih aktivnosti, zona opuštanja, zona igre. Sve je označeno vizualnim simbolima, tako da dijete točno zna po svom rasporedu gdje treba ići i što će tamo raditi i na taj način također potiče samostalnost. Drugo je raspored koji je iznimno važan, može biti opći ili individualni i to dnevni ili tjedni, te obiteljski ili školski. Svaki raspored dolje na dnu, možete vidjeti na ovoj prvoj slici najbolje, nalazi se omotnica u kojoj djeca stavljaju sliku obavljene aktivnosti te odmah vide na rasporedu što slijedi. Kreiranjem rasporeda djetetu dajemo kognitivnu informaciju što očekujemo od njega da učini i ono što ono može očekivati nakon učinjene aktivnosti. Treća stavka je organizacija materijala. Znači, svi materijali moraju također biti označeni i organizirani. Znači, svaki ima svoje mjesto, recimo na polici u ormaru, koje je isto ispod označeno sa sličicom i dijete nakon dovršene aktivnosti vraća na svoje mjesto. U obitelji, ako se radi, ne mora biti sav namještaj police označen na ovaj način, ali se uvijek mora vratiti igračke ili koji god materijal na uvijek svoje mjesto.
Koraci u provođenju tiča. Znači, osnovno pravilo da se uvijek ide s lijeva na desno. Znači, materijali za rad se nalaze sa lijeve strane, na sredini ispred se obavlja zadatak, a izvršeno se sprema u kutiju sa desne strane. Taj zadatak bazira se na task analysis, odnosno treba svaki zadatak podijeliti na korake uz vizualnu podršku, ali omogućiti i fizičku podršku i time spriječiti da dijete pogriješi. Na kraju uvijek slijedi nagrada i uvijek postoji ova zadnja sličica koja djetetu pokazuje što je sljedeće. Još bi tu spomenula prvo onda sustav i token sustave. Prvo onda sustav, zapravo samo ime govori. Prvo aktivnost, onda željeni predmet. U početku se uvijek koristi konkretni predmet, znači na ovom su sličice, ali se u početku stavi konkretni predmet. Istovremeno djetetu se pokaže didaktički materijal, aktivnost, te nagradu koju dijete želi. Te moramo biti sigurni da je djetetova pažnja usmjerena, odnosno da je čulo naše uputu. Nagrada mora biti blizu, ali ne na dohvat ruke, a kasnije konkretni predmeti se zamjenjuju slikom, fotografijom. Nužna je dosljednost u provođenju, znači ne odustajati i uvijek ga koristiti i time potičemo samo regulaciju, motivaciju, samopouzdanje i pažnju. Token sustavi zapravo su sustavi, to je zapravo dogovor koji dijete sklapa sa komunikacijskim partnerom. To je zapravo sustav osnaživanja djetetovog ponašanja davanjem žetona ili tokena za željenu reakciju. Najčešće se primjenjuje kod djece koja ne reagiraju na pohvalu ili socijalnu nagradu. Za zaključak bi samo navela da vizualna podrška omogućava djetetu da apstraktne sadržaje učinimo konkretnima, pomaže djetetu da odaberu željeno ili da kažu željeno, poboljšava pažnju, olakšava proces učenja, smanjuje frustraciju i nepoželjna ponašanja kod djece zbog nerazumijevanja, očekivanja okoline, nesigurnosti, omogućuje predvidivost, mora biti prilagođena pojedinom djetetu i provođenje mora biti dosljedno, inače neće biti uspjeha. Također bi još navela samo da postoje brojne zablude vezane za vizualnu podršku, odnosno potpomognutu komunikaciju. Ja bih ovdje istaknula samo dvije koje smatram da su veliki kamen spoticanja. Potpomognuta komunikacija je namijenjena samo za djecu sa poremećajem spektra autizma. To nije istina. Ona se koristi kod djece s drugim teškoćama, ali i kod djece urednog razvoja. Na primjer, može olakšati tranzicijske periode. I druga zabluda, ukoliko dijete koristi potpomognutu komunikaciju, nikad neće razviti govor. Upravo suprotno. Olakšava razvoj verbalne komunikacije ukoliko za nju postoje predispozicije. Hvala na pažnji.